Evo, dobar dan svima na početku. Iza mene nalazi se Draženova voštana figura koja nam je upravo stigla u muzej. I ideja za tu voštanu figuru došla od strane gospođe Biserke Petrović, koja je nakon posjeda Istanbulu i muzeju Madame Tissot se zainteresirala nekako za izradu te voštane figure i nakon dolaska u Zagreb kontaktirali smo tu gospođu Elisabeth Daynes, s kojom smo stupili naći u kontakt, razradili sve planove i onda je ona negdje sredinom prošle godine krenula na izradu voštane figure. Nedavno je bila završena i uz pomoć Kunsttransa i jednih prijevoznika uspjeli smo iz Pariza dopeljati tu figuru nama u muzej. Figura još neće biti otvorena za posjetitelje, tek bi trebala biti u listopad, na njegov rođendan 22.10. iz razloga što imamo još proširenje muzeja, te trebamo urediti taj prostor u kojem bi onda figura stajala.